sklopu manifestacije Mali grad velikog srca u Našičkom parku održana je humanitarna utrka Petica za socku. Utrka se održala u dvije konkurencije, i to odrasli i djeca, a sav prihod od kotizacije je doniran socijalnoj samoposluzi Našice. Na utrci je sudjelovalo veliki broj odraslih i djece, od trkača, rekreativaca do ozbiljnih trkača, koji su svi željeli sudjelovati u ovoj humanitarnoj akciji. Dobar dan svima, znači ovo je u sklopu manifestacije Mali grad velikog srca, utrka na 5 km, imamo dječju utrku za klince. Znači, ljudi doniraju novce ili potrepštine za socijalnu samoposlugu u Našicama i na taj način mogu istrčati našu utrku. I cijeli dan će u biti organizirane različite aktivnosti u sklopu prikupljanja pomoći za socijalnu samoposlugu. Znači, ovo nije isključivo samo za sportaše profesionalne, cilj je u biti pomoći socijalnoj samoposluzi Našice. Znači, mogu trčati i stariji i mlađi, klinci će imati svoju utrku, možete i prošetati stazom, bitno samo da se i družimo i na neki način doprinesemo. Evo peta po redu jubilarna manifestacija Mali grad velikog srca. Krenula je jučer sa prvim našičkim craft beer festivalom organizacije udruge Klan. U 20 sati bila je kazališna predstava Ljubavnik Harolda Pintera i nastavljamo evo danas. Sinoć je bio i koncert benda Čista trojka iz Belog Manastira. Sinoć smo završili zaista uspješno, naime, čak evo ona gastro ponuda koju smo bili osigurali nije bila dovoljna. Ja se nadam da će nas evo i vrijeme danas poslužiti, da ćemo nastaviti u toj svoj dobroj atmosferi koja je počela jučer. Evo, utrka sada ujutro u 10 sati za odrasle, petica za socku organizaciji Park Runnersa, od 11 sati utrka za klince. I onda naječer, možemo reći središnja večer, manifestacije, u 7 sati različite aktivnosti udruga na glavnom Našičkom trgu ispred robne kuće. Također, od 21 sat koncert Fluente, sa za one najmlađe osigurali smo i to, potpuno besplatni toboga na puhavanje. I ona naravno neizbježna gastro ponuda pomoću koje ćemo zapravo i prikupljati donacije za socijalnu samoposlugu. I kako smo zapravo počeli onako žestoko sa rokom, tako ćemo mirno sa koncertom duhovne glazbe završiti u nedjelju. I to će biti evo kraj ove manifestacije. Zaista smo se potrudili da to ove godine bude što bogatiji program, da za svakoga bude ponešto i vjerujem da smo u tome uspjeli. Cilj ovog svega nije samo da mi prikupimo sredstva za socijalnu samoposlugu. Prije svega cilj je da se stvori jedna ta humanitarna atmosfera u gradu Našicama i da ljudi osjete taj duh dobrote koji zaista vlada u našem malom gradu velikog srca. Drago mi je što evo kroz ovih 5 godina zaista se velik broj udruga uključio. Drago mi je što je grad Našice na čelu s gradonačelnikom prepoznao važnost ove manifestacije i koliko je god bitan taj humanitarni karakter, svakako je bitno i to da se ova manifestacija održi i da građanima mi nešto ponudimo i na taj način zahvalimo što nas ne samo za vrijeme manifestacije, već tokom cijele godine podržavaju. Pa, utrka je jako dobro organizirana, znači na volonteri su odradili vrhunski svoj posao. Bila mi je čast nastupiti na ovako humanitarnoj trci i ono, svi znamo Našički park koliko je lijep i baš je bilo lijepo odraditi ova dva kruga. Pa Našičani mogu trenirati ovdje bez problema. Ja pozivam ovom prilikom da se uključe veći broj građana. Mi ćemo sad uskoro organizirati školu trčanja za građanstvo i svako je dobro došao da se prijavi u tu školu i da, ukoliko želi, od apsolutnog početnika, nama je plan na godinu istrčati Ferivi polumaraton i nadamo se da se vidimo. Evo, imali smo prilike u našem gradu imati već ovakve manifestacije u trkačkom smislu, pridonijeti evo humanitarnom radu naših udruga. Lani sjećamo se ovdje utrka za Davida, evo, drago mi je da smo pomogli u njegovom zdravlju i da može nastaviti i školovanje i život svoje obitelji kako je i namjeravao.
Ovo je još posebna prilika u manifestaciji Mali grad velikog srca, evo, utrka za Socku, petica za Socku, dječja utrka okupila veliki broj sugrađana, sudionika i ove godine. Puno volontera, oni koji su se uključili u organizacijsku utrku, ali i puno oni koji su se odlučili trčati, što mladi, što stari, žena, muškaraca, evo, prekrasno je ovdje doživjeti i park, vrijeme je idealno, skupilo se sredstava, evo, to je možda najbitnije, ali najbitnije da smo se podružili i da smo se, evo, na neki način dogovorili da će ovo ostati tradicija u Našicama.